kuglice, trakice, papirnati, drveni, pa čak i jestivi ukrasi, sve smo to već isprobali. I baš kad smo pomislili kako nema ništa novo što bi mogli objesiti na božićno drvce, u osnovnoj školi Marija Bistrica pokazali su nam kako i znanje može biti blagdanski ukras. Pogledajte kako. Samo na prvi pogled ovo je običan bor, ali ako se približimo vidjet ćemo vrlo neobične ukrase. Prepoznajemo skija, dvorac, Rubikovu kocku. Učenici iz osnovne škole Marija Bistrica radili su projekt o europskim zemljama članicama Europske unije, a bor je likovni dio njihovog projekta. Moj razred je izvukao Grčku i odlučili smo za bor izraditi grčku antičku amforu sa meandrom. Svaki je razred izvukao po jednu zemlju. Donatelin je dobio Nizozemsku. Napravili smo vjetrenjaču, zato jer je to zemlja poznata po vjetrenjačama, poznata je po biciklistu. To je zemlja koja je u prošlosti bila u 16. i 17. stoljeću pomorska sila s kolonijama u Aziji i Americi. To je zemlja tulipana. Prepoznajete li atomium? Moj razred je obrađivao Belgiju i za bor smo napravili atomium. To je velika skulptura, to jest građevina, a u tim svim kuglama ima jedan restoran, a sve ostale su muzejima. U Belgiji je domovina Štrumpova, to jest autor je iz Belgije. Inspektor Monk, on je isto iz Belgije. Znate li zašto kitimo bor? Puno ljudi vjeruje da smo mi kićenje bora naslijedili iz rimskoga doba, jer su oni 25.12. palili svijeće i slavili rimski solstici, to je znači slavili su sunce. I neki onda vjeruju da zato mi palimo i svijeće i zato da kitimo bor. Upoznali su i zanimljive blagdanske običaje. Znate li za koju zemlju vežemo puding od riže? Voljela bih posjetiti neku od nordijskih zemalja, jer tamo postoji legenda da darove ne donosi ni djed Božićnjak ni Sveti Nikola, već mali patuljci koji žive na tavanu i njima u znak ljudi ostavljaju ispred vrata puding od riže i, tako da se zaslade. Rubik je bio Mađar, kostimirana dama je Španjolka, Zloti je iz Poljske. Ostale ukrase vjerujemo da ste prepoznali. Hlapić i Kita pokazali su nam kako